Mato Medović. Kad se rodite na otoku, u mjestu Bogu iza leđa, u velikoj seljačkoj obitelji i kada u 10. godini života umre otac, onda nije jednostavno opstati, nije jednostavno odrasti, nije jednostavno postati čovjek sa kruhom rukama. On je čovjek koji je zaista jedan od najvećih hrvatskih slikara, a istovremeno sigurno najveći slikar koji je izišao iz svećeničkog staleža u nas. Vrlo je kontroverzna, zanimljiva i značajna pojava u nas upravo zato što se cijelog njegovog života u njemu reflektiraju dva bića, jedno svjetovno i jedno laičko. On je u Rimu, u Minhenu, na zanimljiv način započeo i okrunio svoju edukaciju i svoju karijeru. Velika slika Bakanal, koja se nalazi u našoj modernoj galeriji u Zagrebu, ali je 4 metra velika i nije preporučljivo transportirati je previše, pa nismo mogli vamo donijeti. Tu se nalazi jedna uljena skica za tu sliku, 2 studije. To je nešto što mu je odnijelo nekoliko godina rada i života. Kad počnemo odatle, pa vidimo da je taj poganski motiv bakanalije, dakle proslave svečanosti, raspuštene svečanosti u čast Boga Baka, slikao mladi redovnik, malo nam je neobično. Ali očito je u izboru te teme i likova i događanja sudjelovala i podsvijest. Nismo morali čekati nad realizam da se to dogodi, i već i prije toga pojavile su se sve njegove frustracije, interesi, znatiželje, porivi, sve je u toj slici sadržano. I u toj slici je mladi Medović naslikao sve što je mogao naslikati po živom modelu. I kostimirane likove i mlade ženske aktove. Ali baš sve. On je primljen u Akademiji Contemporaine u Parizu na osnovu te slike. On je dobio nagradu, veliku srebrnu medalju Akademije Minhenske. On je bio vrlo zapažen izlagač na godišnjoj izložbi u Minhenu i slika je poslije toga krenula na jednu gotovo nezamislivu, u nas nezabilježenu turneju po cijelom ondašnjem svijetu, po cijelom onodobnoj Europi. Od Petrograda, Kopenhagena, Hamburga, Rima, Pariza obišla je zapravo sve važne europske centre, sva važna europska središta. On se vraća u Zagreb, zapravo dolazi u Zagreb, jel, prvi put, kao već pravi kompletan slikar. On je morao, jer mu je vokacija takva bila, i zbog reda svoga slikati svećeničke slike, religiozne slike, svećeničke sadržaje, svete sadržaje, kako hoćete, u vrijeme kad moderna umjetnost o tome baš više nije vodila previše računa. S druge strane, je po nalogu Kršnjavoga morao za dvoranu Ministarstva za bogoštovje i nastavu, jeli, ondašnjeg Ministarstva kulture, slikati povijesne motive, sadržaje, sižeje iz daleke prošlosti. Tako daleke da je prva od 3 slika koje je tamo realizirao bio dolazak Hrvata. Od najstarijih vremena do njegovog doba on je morao odgovarati tim zadacima i činio je to, moramo reći, dosta dobro i dosta vješto. Iako ga je to naravno odvlačilo u studije kostima, čitanja povijesne literature, svega onoga što modernom slikaru zapravo nije bilo najneophodnije. Nastoje je umaknut naprosto nevoljama tog civilnog svijeta, polemikama, međutim nije uspio, naravno. Nakon niza godina što ih je proveo u Zagrebu, što je ostavio remek djela hrvatske moderne umjetnosti, ishodio ipak Kršnjavi da mu se oduzme atelje. I kad se jedne jeseni 908. vratio iz Kune u Zagreb, shvatio da više svoga prostora nema. Stvari su bile uredno spakirane, složene pred vratima, brava promjenja, drugi je čovjek dobio njegov atelje. I Medović je takav kako je bio, bez riječi se pokupio i vratio se u Kunu i napravio najpametnije što je mogao. Vratio se tamo gdje su mu bili korijeni, kao onaj mitski Antej, stavio je nogu na zemlju
I od toga trenutka zapravo počinju teći rijeke njegovih pejzaža i mrtvih priroda. Cijeli onaj sjajan, najbolji dio njegovog opusa nastao je, započet je negdje oko 901. i 2. i nastajao je do same smrti. Thank you.